nacionalne identifikatore i govorili su ime zajedničke borbe koja je bila usmjerena protiv dakle, fašističke okupacije. Taj narativ, odnosno taj vid, odnosno koncept prošlosti i povijesti ne odgovara definitivno današnjoj dominantnoj ideologiji. Spomenik, evo tu bih mogla možda izdvojiti jedan zaista dobar primjer obnove, to je spomen kosturnica u Čazmi, koja je obnovljena prije 5 do 10 godina i ona je obložena mozaicima Ede Murtića i zbog te zapravo iznimne umjetničke vrijednosti je i uspjela dobiti tu, da kažem, prođu da se financiranje relativno skupa obnova.